Na riječkom Korzu okupili su se brojni riječki sportaši, glumci i pjevači kako bi dali podršku kampanji Dan bez mobitela u prometu, koju upravo provodi Hrvatska udruga menadžera sigurnosti. U Hrvatskoj je zabilježeno u godinu dana 35 tisuća prekršaja korištenja mobitela u vožnji. Pokrenuli smo kampanju s obzirom da je veliki problem upotrebe mobitela u vožnji, na biciklu pa i od strane pješaka kad prelaze raskrsnicu. Mi smo proveli istraživanje u cijeloj Hrvatskoj prvo takve vrste o navikama naših ljudi, da li koriste ili ne koriste mobitel kada su za volanom ili u prometu, kada su u prometnim gužvama. Rezultati istraživanja su poražavajući. 91% vozača telefonira za volanom, 33% biciklista s mobitelom pedalira, 50% pješaka koristi mobitel dok prelazi prometnicu. To je kažnjivo, znači to je prekršaj koji se naplaćuje 500 kuna po našem prekršajnom zakonu, ali s druge strane je to jedna vrsta ovisnosti. Upravo zato smo mi pokrenuli kampanju inaugurirati jedan dan, to će biti 21. listopada, koji bi se našao u kalendaru i povod za obilježavanje upravo tog problema, te opasnosti korištenja. Vožnja s mobitelom je kao vožnja s jednim promilom alkohola u krvi, a pisanje poruke u vožnji 23 puta povećava rizik za nesreću. Opasnosti je svjesno 70% vozača, ali unatoč tome 33% svoju naviku ne želi mijenjati. Kad izgubite u stvari kontrolu nad vozilom i u biti stavljate druge sudionike u prometu u veliku opasnost, zapravo postanete svjesni koliko je mobitel zapravo u vožnji loš. Zamislite pisati poruke i voziti auto. To je, dakle, ti si de facto na 5 ili 6 sekundi slijep u tom trenutku jer ti ne vidiš ništa ispred sebe. Ti, tako isto i za bicikliste. 33% biciklista pedalira i piše poruke ili zove. To je strašno. Da ne govorim sad o pješacima koji prelaze u ulicu i tako dalje. Mislim da moramo više podići svijest građanima koliko to zna biti opasno. U Rijeci je predstavljena nova besplatna mobilna aplikacija napravljena upravo za potrebe projekta Dan bez mobitela u prometu, koja će olakšati da se ostavimo navike upotrebe mobitela dok smo u vožnji. Aplikacija prima pozive, evidentira ih, te pozivateljima SMS-om javlja kako je korisnik mobitela upravo za volanom, te da će im poziv uzvratiti kada više ne bude u prometu. Za to vrijeme korisnik mobitela nije ometan, jer aplikacija radi na način da se ne čuje zvuk poziva. Doista bih preporučila svima da ne razgovaraju dok voze. Ja sam osvijestila sebe dok idem ulicom i razgovaram da zapravo uopće ne znam kuda sam prošla. A onda možete misliti u vožnji. Moja poruka je prvo samome sebi i na drugima, ne dirajte taj mobitel dok vozite. Ja mislim da taj poziv može se čekat nekakvih 15 minuta. U svakom slučaju možete stati sa strane, obaviti poziv i onda krenu dalje. Dan bez mobitela u prometu projekt je Hrvatske udruge menadžera sigurnosti uz potporu Nacionalnog programa sigurnosti u cestovnom prometu i Ministarstvu unutarnjih poslova.